Fitness učilište registrirana je ustanova za obrazovanje odraslih koja djeluje od 2012. godine s ciljem podizanja kvalitete i standarda usluge u fitness industriji kroz razvoj vrhunskih kadrova i njihovim motiviranjem na trajno stručno usavršavanje. Fitness učilište je prvo privatno fitness učilište u Republici Hrvatskoj koje svoje programe uskladilo sa Europskim kvalifikacijskim okvirom, što znači da su programi međunarodno priznati te se upisuju u radnu knjižicu. Fitness učilište nudi 4 programa osposobljavanja, to su instruktor grupnog fitnessa uz glazbu, instruktor fitnessa u teretani, instruktor pilatesa te program za masere. Svi programi su verificirani i upisuju se u radnu knjižicu. Upisi se vrše 2 puta godišnje, u 9. i 3. mjesecu. Potencijalni polaznici, osim putem web stranice, detalje i informacije o upisu i programima učilišta mogu dobiti na danima otvorenih vrata. Nastava se provodi u Zagrebu i Rijeci, ali i multimedijski. Fitness učilište nastoji ostati u korak s razvojem moderne tehnologije, stoga smo u našim programima ponudili multimedijsku nastavu uz pomoć koje omogućujemo polaznicima koji su izvan Zagreba ili Rijeke da aktivno sudjeluju na nastavi. Fitness učilište može se pohvaliti vrhunskim timom profesora i predavača, koji osim što su stručni u svojim područjima, imaju i dugogodišnje praktično iskustvo i iskustvo podučavanja. Profesorski tim fitness učilišta sastavljen je od vrhunskih stručnjaka, redom profesora, magistara znanosti. To su sve ljudi koji rade u svom poslu, ono što je najbitnije, vole svoj posao i permanentno se stručno usavršavaju. Uvijek su u skladu sa novostima koje se dešavaju u fitness industriji, njih je iz dana u dan sve više i više. I ono što je vrlo bitno, bitno je da konstantno prate te nove trendove u fitness industriji. Nastava je podijeljena na teorijski i praktični dio, kako bi studenti dobili što potpunija i što kvalitetnija saznanja o svojoj budućoj profesiji. Mi smo kao profesori to skupa podijelili, svaki ima nekakve svoje segmente, ja sam više manje zadužen za praktički dio. Što se tiče mog dijela, ja predajem teoretski praktični dio na osnovnom studiju, znači za fitness instruktora i na naprednog za osobnog trenera. Unutar teoretskog i praktičnog dijela prolazimo osnove rada sa opterećenjem, znači sa slobodnim utezima, bučicama, sandbagom, indijskim palicama, bugarskim vrećevima, TRX-om i bodyweight treninga. Što se tiče naprednog dijela, u naprednom dijelu za osobnog trenera prolazimo osnove weightliftinga i neke naprednije tehnike planiranja, programiranja i komponente sportske izvedbe, što se odnosi na brzinu, agilnost, pliometriju, izdrživost i još neke druge stvari. Fitness učilište pridaje veliku važnost naobrazbi svojih polaznika o upravljanju životnim stilom, s posebnim naglaskom na prehranu. Riječ je o predmetu gdje će polaznici biti upoznati općenito sa osnovnim pojmovima kao što su proteini, kao što su masti, kao što su ugljikohidrati, vitamini, minerali, tako da će dobiti osnovne smjernice kako bi mogli dalje se upoznavati sa kompleksnim gradivom. Jedan od atraktivnijih programa u sklopu učilišta je program za instruktora grupnog fitnessa uz glazbu. Na našem predmetu rade se workout programi, učimo vježbe snage, pravilnu tehniku izvođenja, metodiku poučavanja tih vježbi, osnove koreografiranja, komunikacije prije, za vrijeme i nakon sata, zdravu prehranu, osnove anatomije i fiziologije. Jednom riječju sve što je potrebno da bi se bio kompletan instruktor grupnog programa uz glazbu. Taj program je namijenjen svim osobama koji žele ili su već postojeći instruktori, a žele se formalizirati svoje znanje, žele usavršiti svoje znanje, popuniti rupe u konačnici i jednu zakonsku regulativu riješiti tako da mogu raditi bez brige ovaj posao. Program za instruktora fitnessa u teretani još je jedan od programa u ponudi učilišta za kojim vlada veliki interes. Nakon oslušane nastave studenti su osposobljeni za osnovnu demonstraciju, osnovno programiranje, uočavanje pogrešaka i vođenje klijenata u fitness centrima kroz vježbe sa trenažerima, sa slobodnim utezima i sa vlastitim tijelom. Sposobnost kontroliranja vlastitog tijela jedna je od važnijih karakteristika programa za instruktora pilatesa. Studenti kad završe mogu već raditi sa rekreativcima, mogu raditi složene programe tako da imaju dovoljno znanja, da su sigurni u sebe, da mogu kreirati kvalitetne programe i da mogu kvalitetno raditi sa klijentima.
S ovakvim radom Fitness učilište pozicioniralo se kao vodeća ustanova za obrazovanje stručnjaka u fitnessu, pružanjem edukacije koja razvija kompetencije u skladu s potrebama tržišta rada. Treba shvatiti da je tu početak jednog puta, početak jedne priče i da svaki posao, pa tako i fitness i kondicijski nekakvi programi iziskuju cjeloživotno obrazovanje.